Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Već gotovo dva tjedna Hrvatska se bori s visokim vodostajima i poplavama. Na području Brodsko-posavske županije trenutno je najteža situacija u općini Stara Gradiška, posebno u mjestu Pivare, gdje je zbog visokog vodostaja rijeke Save područje tjednima nakupljeno bazenima zaobalnih voda, a koje se, kako ne bi došlo do pucanja nasipa i preljevanja, prepumpavaju u kanal Strug. Situacija je opasna, ali pod kontrolom. U Slavonskom Brodu vodostaj je tijekom jučerašnjeg dana porastao za svega 3 cm i od tada je u stagnaciji, te iznosi 847 cm. Ovako dug vodostaj, odnosno visok vodostaj, će biti duže vrijeme. Slijedom toga tražili smo od Županijske uprave za ceste i od Policijske uprave Brodsko-posavske temeljem preporuke Hrvatskih voda zatvaranje jedne dionice nasipa, dakle od Slavonskog Broda prema Zbjegu po nasipu, to je ukupno negdje 12 km. Zbog negativnog utjecaja teških teretnih vozila na stabilnost i otpornost nasipa, na tom mjestu, odnosno na toj dionici, imamo dosta procjeđivanja i svaki teži teret naravno nepovoljno utiče. Ta će odluka, odnosno zatvaranje, biti na snazi dok Hrvatske vode ne procijene da više nije neophodna. Znači, sva osobna vozila mogu slobodno prometovati i odluka se ne odnosi na teška vozila žurnih službi Hrvatskih voda, Hrvatskih cesta, HGSS-a i svih ostalih žurnih službi. Nakon što je vlada jučer ipak jednoglasno prihvatila ratifikaciju Istanbulske konvencije, oko koje su se zadnjih dana na noge dignuli aktivisti, no i brojne udruge, druga vruća tema u Hrvatskoj je kurikularna reforma. Ministarstvo znanosti i obrazovanja poslalo je javni poziv svim osnovnim i srednjim školama u Hrvatskoj za izvođenje eksperimentalnog programa kurikularne reforme Škola za život. Na natječaj su se javile 143 matične osnovne škole i 231 područna te 72 srednje škole. Dobra vijest je da Brodsko-posavske škole žele biti prve u provođenju ovog programa. Dokaz za to je da je najviše prijava stiglo upravo iz Brodsko-posavske županije. Prije jedno 4 godine isto smo tako uspješno sudjelovali u dva eksperimentalna kurikuluma u sektoru poljoprivrede, prehrane i veterine. To je zanimanje agrotehničar i u sektoru graditeljstva i geodezije, to je zanimanje tehničar geodezije i geoinformatike. Oni su ove jeseni, u 8. mjesecu, postali redovni programi. Ako nas izaberu, imat ćemo godinu dana da se potrudimo, da malo promijenimo pristup nastavi, na možda, kako bi ja to najlakše objasnio, jednostavno koristeći drugačije metode, malo manje sadržaja bi trebalo biti, ali sa drugačijim pristupom. Rješavanje problema, timski rad, razgovor, istraživačka nastava, projektna nastava, evo, to su neke od metoda koje bi trebali upotrebljavati tijekom te eksperimentalne godine. Više od 5 milijuna učenika diljem svijeta, među njima i iz Hrvatske, sudjelovalo je jučer u međunarodnom natjecanju iz matematike znakovitog naziva Klokani bez granica. Riječ je o inicijativi istoimene udruge kojoj je cilj popularizirati matematiku među mladima, a inicijativa je krenula iz Australije još početkom 80. godina prošlog stoljeća. Natjecanje je održano i u nekoliko slavonskobrodskih osnovnih i srednjih škola. U osnovnoj školi Đuro Pilar u Brodskom Vinogorju matematičke snage odmjerilo je 23 đaka, i to drugih, petih i šestih razreda. Cilj nam je te najmanje uvesti u sustav natjecanja i cilj nam je njih pripremati za takav način rješavanja matematike i poticati kod njih interes. Nemali broj ih je rekao da je vježbao i kod kuće, da su im roditelji također preuzimali materijale sa interneta Hrvatskog geomatematičkog društva i da su vježbali. Dakle, cilj smo već postigli, a još se nismo ni natjecali. Vježbali smo u školi, vježbali su kod kuće, zainteresirani su, jako su uzbuđeni i ovo je njihovo zaista prvo malo veliko natjecanje. Pa meni je ovo tek prvi puta da sudjelujem i imam malu tremu zbog toga, a i želim da svi sudjeluju u tome. Znači mi da svi sudjeluju i da svi pobjede. Ili inače voliš matematiku? Da.
To mi je najdraži sad u školi. Mlađe kadetkinje ženskog košarkaškog kluba Brod na Savi zajedno s Osječkom Mursom bore se za jedno mjesto koje vodi na poluzavršnicu državnog prvenstva. U prvoj utakmici u Osijeku domaćin je slavio pobjedu s 12 koševa razlike. Za uzvrat na svom parketu mlađe kadetkinje Broda na Savi imale su centra Teu Josipović, čija je visina pod oba koša bila važna u ovoj derbi utakmici, te ona postigla 22 koša. Uz nju cijela ekipa trenera Rimarčuka odigrala je odličnu utakmicu za uvjerljivu pobjedu s više od 12 razlike za 73-54. Na poluvremenu su goši iz Osijeka imale vodstvo 28-23, a onda su Brođanke u trećoj četvrtini napravile 28-9 za njihovu prednost od 51-37, te su već tada nadoknadile razliku iz prve utakmice. Do kraja su mlađe kadetkinje Broda na Savi još povećale prednost na nedostižnih plus 19. Pa da, eto, bio je ogroman pritisak. Bilo je, hoćemo proći na poluzavršnicu ili nećemo, odlučujuća utakmica. U početku je krenulo malo loše, ali nismo odustale, sve su cure dale sve od sebe, borile se do zadnje sekunde i evo. Do kraja dana očekuje nas pretežno ili djelomice sunčano vrijeme. Vjetar uglavnom umjeren sjeveroistočni. Najviša dnevna temperatura od 1 do 6 Celzijevih stupnjeva. Pratili ste vijesti, hvala vam za pozornost i lijep pozdrav.